Možda vi morate odgovoriti. Pa gledajte, to ne bi bilo dobro. To ne bi bilo dobro. Mi smo političari i žalosno je da se nama građani obraćaju sa korupcijskim aferama. To nije naš posao. Pa pazite, nama se ljudi obraćaju zbog nekakvih međa, zbog zemljišnih knjiga. Pa to je katastrofa. To pokazuje u kakvoj državi živimo. Mislite da je meni lijepo? Ja se cijelo vrijeme valjam u blatu kao predsjednik antikorupcijskog vijeća, bavim se samo korupcijom, nekakvim prijavama, jer ljudi to od mene traže. Umjesto da se možemo stvarno baviti, ne znam, evo sad imamo rezoluciju umjetnoj inteligenciji, da se možemo baviti nekakvim konstruktivnim temama. Nažalost, mi smo takva država da ja moram umjesto DORH-a, da kolega Troskot, kolega Bulj, moramo umjesto DORH-a raditi njihov posao.